Joži Kafa rođen je 1917. godine u Temišvaru, koji je napustio još kao dijete i preselio u Zaprešić. Sa svega 7 godina otkrio je glazbu koja ga je pratila do kraja života. Svojom vještinom na violini oduševljavao je mnoge i ostavio neizbrisiv trag u zaprešićkom kraju i šire. Već 9. godinu za redom, Fa Fest budi uspomenu na ovog virtuoza, slaveći violinu i svu raskoš njezina zvuka. Vrhunski umjetnici različitih glazbenih izričaja svojim izvedbama tradicionalne i autorske glazbe oduševljavaju publiku baš kao što je to nekada činio i sam Jožika. Moram priznati da sam sretan i sam violinista da neko uopće posvećuje pažnju tom instrumentu koji u zadnje vrijeme, a pogotovo u nekoj glazbi mimo klasike, nije baš u nekoj ekspanziji. Izbor materijala, izbor i žanrova u stvari, bilo je svega pomalo. I meni se takvi koncerti stvari najviše dopadaju. Svi su imali svoj ukus muzički, svoj sound. Evo, za prvi puta nakon ne znam koliko, jedno 20 godina kad postojimo, evo, došli smo i do tog trenutka da nastupimo ovdje i bilo nam je drago da smo konačno ulovili tu priliku. Drago mi je da smo i nastupili sa dečkima iz Belfast Fooda. Drago mi je da smo pozvani na ovakav koncert, festival posvećen čovjeku koji je život posvetio glazbi i takvi ljudi su mi bliski, bez obzira što ga nisam poznavao, ali evo, kao bend koji koristi violinu, mi smo bili jedan od logičnih izbora i mislim da se publika zabavila kao i mi. U najrazličitijim glazbenim izričajima poveznica je samo ovaj instrument, bilo da je riječ o romskim taktovima, klasičnom prizvuku ili tangu, ili pak raskošnim vokalnim sposobnostima. Violina je uvijek prisutna, bilo da plijeni pozornost ili se tek neznatno nazire. Kraljica gudačkih instrumenata vječna je inspiracija koja spaja nespojivo.